Kennedy protiv mafije. Kad je John Kennedy 1960. godine ušao u predsjedničku kampanju kao protukandidat Richardu Nixonu, pobijedio je sa samo 113.000 glasova prednosti. Na izbore je izašao golem broj glasača, 68 milijuna. Pa je Kennedyjeva pobjeda bila tanka, ni 0,2 od ukupnog postotka. Ključan je u tome bio okrug Cook, nekadašnje Caponovo igralište. Kennedy je ondje bio dobio premoćnih 450.000 glasova, što mu je od države Illinois donijelo 27 izbornih glasova i predsjednički mandat. Kennedyjev otac Joe bio je trgovac ilegalnim alkoholom u vrijeme prohibicije, te je u mafiji imao dobre veze koje je maksimalno upotrijebio u sinovu korist. Posebno je za to bio angažirao gradonačelnika Chicaga, Richarda Dalea, posljednjeg od velikih gradskih bosova. Od 1955. do 1975. Daley je uzastopno biran za gradonačelnika svake 4. godine. John Kennedy u šali je pričao kako ga je otac pitao o točnom broju glasova potrebnih za izbornu pobjedu, jer mu nije bilo ni na kraj pameti plaćati za pobjedu s golemom premoćnom većinom. John Kennedy imao je i svoje veze s mafijom. U veljači 1960. bio je u hotelu Sands u Las Vegasu, kada ga je Sinatra predstavio mladoj Judith Campbell. Postali su ljubavnici. Tjedan dana nakon njihova prvog sastanka, Judith je upoznala Tema Jenkina, bosa čikaške ekipe od 1957. do 1966. Zbog Jenkinove politike najprije pucaj, pa onda pitaj. U Chicagu je za njegove 9-godišnje vladavine bilo 75 ubojstava u zločinačkim skupinama. Navodno je na njegovom platnom popisu bilo nekoliko šefova policije, a tvrdio je i da okrug Cook drži čvrsto u šaci. Kennedy je rekao Judith Campbell da će mu tijekom kampanje možda zatrebati Jenkinova pomoć, na što je ona tog travnja dogovorila njihov sastanak u hotelu u Miami Beachu. Kennedy je bio tako zadovoljan ishodom razgovora da je Judith obećao kako će se razvesti od Jackie i oženiti njome ako od Demokratske stranke ne dobije nominaciju. Poslije je Junkin obećao Kennedyu da će mu za izbore u studenome predati i svoje riječne čuvare. Vjerojatno je pritom mislio na mafijaški sindikat koji je kontrolirao lučke i priobalne radnike. Prema kazivanju Judith Campbell, Junkin se poslije hvalio kako je omogućio izbornu pobjedu njezina ljubavnika, iako je i gradonačelnik Chicaga pripisivao sebi iste zasluge.
Dan poslije neuspjele invazije u zaljevu Svinja u travnju 1961. Judith Campbell ispričala je da ju je Kennedy pozvao i zamolio da odleti u Las Vegas, u kojem je trebala uzeti kuvertu od Johna Rossellija, zamjenika bossa zločinačke obitelji Dragna iz Los Angelesa. Kuverta je predana, te je održan još jedan sastanak između njega i Kennedyja u hotelu Ambassador East u Chicagu. Nakon Castrova dolaska na vlast 1959. na Kubi su prestali svi mafijini unosni kockarski poslovi, pa je mafija imala mnogo razloga da svojim novcem podupire operaciju Mungos, pokušaj atentata na Castra. Odnosi između Johna Kennedyja i Sama Jenkena zahladili su kad je predsjednikov brat Robert Kennedy, tada javni državni tužitelj SAD-a, počeo voditi istrage protiv mafije. Priče o vezama Johna Kennedyja i mafije utihnule su predsjednikovim umorstvom 1963. godine, ali su ponovno isplivale na površinu 1975. samo 5 dana nakon Duncanova ubojstva u vlastitom domu. John Rosselli pozvan je pred Senatski obavještajni odbor koji je istraživao urotu za atentat na Castra. Rosselli nije ništa otkrio odboru, ali su ga mafijini bosovi svejedno smatrali preopasnim. Rosselli je otet, ustrijeljen i zadavljen. Na kraju su s leša otpiljene noge, a Rossellijev je trup uguran u limenu bačvu za naftu od 55 galona, koju su sa svih strana omotali lancima i bacili u more uz obalu Floride. No plinovi koje je ispuštao raspadnuti leš izbacili su bačvu na površinu. Rossellijevi ubojice nisu nikada pronađeni, premda se nagađalo da je umorstvo naredio Santo Traficente, boss floridske mafijaške skupine i jedan od urotnika operacije Mungos. Šuškalo se i o Rossellijevoj umiješanosti u umorstvo Johna Kennedyja, koji nije ispunio obećanje dano mafiji tijekom predsjedničke izborne kampanje. Robert Kennedy bio je glavni savjetnik Senatskog odbora za radničke rekete na čelu s Johnom McClellanom kada se proslavio svojim suprotstavljanjem Jimmyu Hoffeu, predsjedniku sindikata profesionalnih vozača teških kamiona. Hoffin prethodnik 1959. Beck je sudski gonjen zbog pronevjere, radničkog reketarenja i utaje poreza, te je osuđen na 3 godine zatvora. Nakon Hoffina dolaska na čelo sindikata profesionalni su vozači teških kamiona izbačeni iz Američke federacije rada i kongresa
industrijskih organizacija, čiji je vođa George Maney rekao da vozače teških kamiona mogu primiti natrag u federaciju samo ako Hoffa odstupi s mjesta predsjednika njihova sindikata. Među ostalim, postojale su navodne optužbe da je Hoffa preusmjerio $500,000 sindikalnog novca u blagajnu Nixonove predsjedničke kampanje. Robert Kennedy objavio je 1960. knjigu Unutarnji neprijatelj, prikaz sindikalnih malverzacija. Pošto je bratu odradio predsjedničku kampanju, Robert Kennedy imenovan je glavnim državnim tužiteljem. U toj je ulozi pokrenuo uspješnu borbu protiv organiziranog kriminala. Za njegova je mandata broj osuda porastao 800%. Nastavio je progoniti sindikat profesionalnih vozača teških kamiona, te je čak imao televizijsko sučeljavanje s Jimmyjem Hoffom. Godine 1962. pokušao je protiv Hoffe podignuti optužnicu zbog uzimanja mita od prijevozničke kompanije. No suđenje je završilo s podijeljenom porotom, te presuda nije mogla biti izrečena. Edward Partin, jedan od Hoffinih sindikalnih suradnika, pojavio se 1964. na federalnom sudu kao iznenadan svjedok optužbe. I Hoffa je za potkupljivanje porote osuđen na 8 godina zatvora. Kasnije, te iste godine, osuđen je za zloporabu mirovinskog fonda sindikata profesionalnih vozača teških kamiona, te mu je na postojeću kaznu dodana još jedna kazna od 5 godina. No, pušten je na slobodu već 1971. nakon odsluženih nepunih 5 godina od ukupno 13 godina na koliko je bio osuđen. Predsjednik Nixon promijenio mu je kaznu u vremensku od 5 godina koliko je upravo bio odslužio. Sindikat mu je za odlazak u mirovinu dao otpremninu od $1,7 milijuna, što prije toga nisu nikada nikomu isplatili. Hoffa se 30. srpnja 1975. sastao s dvojicom mafijinih vođa. Bili su to Tony Jack i Tony Pro. Tony Pro je bio i Hoffin bivši potpredsjednik u sindikatu vozača. Trebali su se sastati na parkiralištu restorana Red Fox u okrugu Oaklandu u državi Michiganu. Hoffi se nakon toga posve izgubio svaki trag. Tony Jack i Tony Pro zanijekali su da su s Hoffom imali dogovoren sastanak, no neki i danas sumnjaju da je u njegovu nestanku mafija imala prste. Prema kazivanju bivšeg sindikalnog povjerenika, Hoffa mu je neposredno prije svog nestanka
priznao: Tony Pro prijeti da će mi iščupati crijeva ili mi oteti unučad, budem li se i dalje pokušavao vratiti u predstavništvo sindikata vozača. Poljak Richard Kuklinski, plaćeni ubojica koji je radio za mafiju, tvrdio je da je usmrtio Hoffu. To je tvrdio i Tony Grk, još jedan mafijin povremeni ubojica najamnik. Prema tvrdnjama Tonija Grka, on i još nekolicina mafijinih ubojica odveli su Hoffu iz Red Foxa u kuću na Mount Clemsu u Michiganu. Ispalio sam 2 metka Hoffi u čelo, priznao je Tony Grk. Tijelo su mu poslije raskomadali motornom pilom, a dijelove umotali u vreće i bacili na odlagalište smeća koje je kontrolirala mafija. No upravitelj smetlišta bojao se da bi veliki komadi smeća mogli izazvati sumnju, pa su komadi Hoffina tijela stavljeni u zamrzivač i nakon nekog vremena ukopani u temelje Giant stadiuma u New Jerseyu. Hoffino tijelo nije nikada pronađeno, te je u skladu sa zakonom proglašen mrtvim 7 godina nakon nestanka.